U ovoj kreativnoj agenciji radne dane ne mogu zamisliti bez uporabe tehnologije. Njihov zadatak je proizvesti najkreativnije moguće digitalno rješenje. Svaki dan je novi izazov, a ključno je pratiti korak s novim alatima. U našem radu počeli smo sve intenzivnije koristiti razne AI engine koje nam omogućavaju i pojednostavljuju pune procese u nekom radu. A vezano kuda to sve ide, mislim, mi smo sretni da tehnologija svakim danom sve više napreduje, nam omogućava nove prilike i horizonte otvoriti i možda napraviti nekakve stvari koje do možda prije pola godine nismo ni mogli. A da svatko od nas može realizirati ideju na jednostavniji i brži način, svjestan je i Aco Momčilović. U Zagrebu je predstavio izložbu slika koje su kreirane umjetnom inteligencijom. Ideja je bila da ovaj projekt poveže umjetnike, kritičare i javnost, a time i otvori teme o kojima još nema dovoljno stručnih rasprava u Hrvatskoj, objašnjava autor. Želimo propitivati različite aspekte, na primjer intelektualnog vlasništva, što se sa njime dešava, općenitog utjecaja na društvo, znači koje su sve posljedice koje će umjetna inteligencija i neke njene primjene izazvati. I treći dio sam je naravno budućnost umjetnosti, šta se dešava, da li će doći do demokratizacije, da li će doći do komoditizacije itd. Nalazimo se na tehnološkoj prekretnici, kaže pravnica, i dodaje da treba biti oprezan kada je riječ o zakonskim regulacijama u umjetnosti, gdje je autorsko pravo ključno. Ja osobno smatram da je interakcija čovjeka i umjetne inteligencije tu neupitna. I to se treba valorizirati. Naravno, mi ćemo tu umjetnu inteligenciju poboljšati s vremenom, tako da će input čovjeka možda biti i manji. Onda se postavlja pitanje u budućim generacijama koje budu koristile takve tehnologije, koliki će uopće biti doprinos kreativni ljudskog bića? Prema američkom zakonu, umjetničko djelo stvoreno umjetnom inteligencijom bez ljudskog djelovanja ne može se zaštititi autorskim pravima. Hrvatska još uvijek nema regulaciju po tom pitanju. Oko njega se najprije moraju složiti na europskoj razini, ističe pravnica. To mora biti nekakav oblik sinergije cijeloga, najvećih lidera cijeloga svijeta. Jer ne bi bilo dobro da Europa krene nekim svojim smjerom, a da se u drugim državama ide svojim smjerom. To je fenomen koji je izrazito globalan i ne poznaje granice. I kad se takva stvar promišlja, zaista moramo uzeti u obzir sva tržišta i najveći mogući broj zainteresiranih strana u tom procesu. Dodaje da se ide u smjeru u kojem bi se vrednovao doprinos čovjeka za krajnji rezultat proizvoda umjetne inteligencije. Međutim, konkretne zakonske norme mogle bi biti donesene tek u sljedećih godinu do dvije. Mirela Hamzić, Al Jazeera, Zagreb.